Poštovani predstavnici medija, hvala vam što ste se odazvali na ovu tiskovnu konferenciju povodom obilježavanja Međunarodnog dana žena, dan kada slavimo gospodarska, politička i društvena postignuća pripadnica ženskog spola. Iako će mnogi reći da je taj dan žena komercijaliziran blagdan, jednostavno moramo istaknuti da je to zapravo jedna velika povijesna borba koju su žene vodile kako bi uživale jednaka prava kao i muškarci. Dobile su pravo na glas, pravo na odabir majčinstva, pravo na svim društvenim pitanjima. Stoga, evo nekako ovaj mjesec ožujak, postavljamo se pitanje koji je zapravo status žena. MOST, kao što vidite, u praksi potiče i podržava biračko pravo žena, tako da ovdje su prisutne MOST-ova vijećnica Natalija Bošnjaković, MOST-ova predsjednica mjesnog odbora Sjever Dračice Ivona Duvnjak, MOST-ova nositeljica na predstojećim izborima Tina Blažević, MOST-ova kandidatkinja za gradonačelnicu grada Đakova Irena Gluhak-Forenpoher. Govorit će o političkoj važnosti ovoga dana, zašto baš evo ova ljubičasta boja i nekako ćemo se osvrnuti na aktualno stanje položaja žena u ovoj našoj lokalnoj zajednici, ali isto tako donijet će se i programske smjernice uoči predstojećih lokalnih izbora koje se odnose na poboljšanje položaja žene u društvu. Evo predam riječ MOST-ovoj vijećnici Natali Bošnjaković. Pozdrav svima. Kao što većina zna, odluka o Međunarodnom danu žena usvojena je 1911. godine. Jednoglasno je usvojena na konferenciji. Više od milijun žena i muškaraca sudjelovalo je na skupovima, zapravo koji su izražavali podršku ženama i izjednačavanju prava, odnosno prava žena na rad i prava žena na glasanje. Niti tjedan dana kasnije, tijekom štrajka u New Yorku, u tvornici zapravo u kojoj su žene radile izbio je požar, pri čemu su više od 140 žena izgubilo svoj život. Navodno da su baš upravo prije tog događaja tkale ljubičastu tkaninu i zbog toga je ljubičasta simbol dana žena. Što se tiče prava glasa žena u Hrvatskoj, one su svoje pravo glasa na izborima izborile 28. siječnja 1881. godine. Međutim, izmjenom zakona to pravo su izgubile 1895. U okviru Jugoslavije svoje pravo glasa ostvarile su 11. kolovoza 1945. A u novijoj povijesti 1999. Ustavom je zajamčena ravnopravnost spolova i zabrana diskriminacije, odnosno jednaka prava za žene i muškarce. Je li to istinu tako? Sami smo svjedoci iz dana u dan. Žene u Hrvatskoj danas su obrazovanije od muškaraca, više ih je doktora znanosti, a svejedno još uvijek su u prosjeku niže plaćene od muškog spola, te ih je vrlo, vrlo malo u politici i na nekim čelnim pozicijama, ali i u biznisu. Unatoč svim pravima za koje su se žene borile i koje one danas imaju, nažalost i dalje bilježimo poražavajući broj žena na čelnim pozicijama u društvu, kako je Natalija i rekla, pa tako konkretno u našem gradu, odnosno našoj lokalnoj zajednici, nemamo niti jednu ženu ravnateljicu. U školstvu imamo čak 6 škola, nemamo niti jednu ženu direktoricu gradskih poduzeća, imamo 4 gradska poduzeća, imamo 2 pročelnice i imamo 6 žena u gradskom vijeću, što je otprilike 28% od ukupnog vijeća. Među tim ženama je i Natalija. I imamo 15 mjesnih odbora, imamo samo 2 žene predsjednice mjesnih odbora. Ja sam danas sretna i ponosna što sjedim tu sa ovim ženama koje su sposobne, pametne i općenito mi je drago zapravo što je na našoj listi uvijek velik broj žena i uvijek nekako dajemo priliku ženama da se dokažu
i da pokažu koliko znače, i pozvala bi sve žene da se uključe, odnosno da se aktiviraju u društvu i politici, jer vjerujem da žene mogu itekako doprinijeti našem društvu i mogu itekako biti na vodećim pozicijama kao i muškarci, dobre kao i muškarci, a možda čak i bolje. Osim političke podzastupljenosti, ženama je ugroženo i temeljno građansko pravo, kao što je pravo na rad. Prvno se ono formalno biti izjednačen s muškarcima, ali oni se, muškarci se ne susreću sa pitanjima za vrijeme zaposlenja, im jesi li trudna, koliko dugo si trudna, želiš li imati još djece, koliko dugo ćeš koristiti svoj porodiljni dopust. I prema podacima iz Hrvatskog zavoda za zapošljavanje, 165.345 osoba je trenutno nezaposleno, od toga je gotovo 91.000 žena. Najugroženiju skupinu nezaposlenih žena čine žene koje su mlađe od 29 godina ili pak koje su starije od 50, i žene koje nemaju velik stupanj škole, znači nisu visoko obrazovane osobe. Osim što su pogođene negativnim trendom na tržištu rada, žene se susreću i sa još jednim problemom, a to je usklađivanje svoje karijere na poslu i sa svojim obiteljskim životom. Naime, puno žena ne radi zato što ne može pronaći dadilju koja bi čuvala njihove dijete, i zato što je dadilja skupa investicija, nekima čak i po pola plaća ovdje na davanje osobi koji ne poznaju da čuva njihovo dijete. U tu skupinu najrizičnijih, tako reći, žena pripadaju majke koje su samohrane. Dobar dan, ja bih rekla nešto o tome što ćemo mi napraviti da se taj položaj poboljša u okviru nekih nadležnosti grada. U našim programskim smjernicama koje smo donijeli uoči ovih izbora ima dosta horizontalnih mjera koje se odnose upravo na ovu problematiku, na poboljšanje položaja žena općenito, na pomoć pri zapošljavanju i na pomoć koja se odnosi na pomirenje profesionalnog i privatnog života. Ovo zadnje je najveći problem i najveća prepreka uopće ženama da zašto one rade, zašto im je teško uključiti se na tržište rada. Još uvijek se smatra da žena može raditi ako je napravila sve ono oko kuće što se očekuje. To su oni tradicionalni ženski poslovi. Znači, nakon što se skuha, opere, djeca su zbrinuta, napisane zadaće i sve ostalo, i onda ako imaš još vremena možeš i raditi. Žene često se odlučuje umjesto njih da li im je potrebno raditi, da li nije i tako dalje. Znači, tu je veliki problem što se jako malo pažnje polaže uopće na odabir, na pravo žene, na karijeru, pravo na posao. Ono što grad može, to je stimulirati zapošljavanje i samozapošljavanje žena, kao i osigurati čuvanje djece svim zaposlenim ženama. Grad kao jedinica lokalne samouprave ne može preko noći promijeniti tu svijest o tome da bi žene trebale raditi kako zbog sebe i raditi na vlastitom samoostvarenju, ali može pomoći tako da se pobrine da svaka žena koja radi ima osiguranu skrb za svoje dijete za to vrijeme dok radi. Kako? Evo, aktualno ta je potreba prepoznata. Znači, svi znaju da postoje nekakvi problemi sa smještajnim kapacitetima vrtića, da je velika potreba i slično. Počeli su se graditi vrtići. Napravio se vrtić u Piškorevcima koji je investicija od ne znam koliko, 3 do 5 milijuna kuna. Navodno smo dobili novce od nekoga. Međutim, to je sve skupa za 35 djece. Hvale vrijedno, ali za 35 djece. Postoji potreba i u gradu, u naselju Đakovo, u prigradskim naseljima, potreba za puno više djece. Velike su liste čekanja, a osim toga neki se čak ni ne javljaju na tu listu čekanja, ne prijavljuju djecu, a imaju potrebu za čuvanjem djece, zato što znaju već unaprijed da neće ispuniti uvjete. Uvjet je da su oba roditelja zaposlena i mnogi drugi socijalni parametri. Žene tako ostaju kod kuće jer ne mogu naći posao, ko će u roku od tjedan dana naći nekakvu skrb za dijete.
S druge strane, nemoguće je izgraditi toliko vrtića kolika je potreba, a to nije niti isplativo ni u kojem smislu. Znači, ako imamo vrtić koji ima kapacitet od 35 djece, to je jedna zgrada koju treba održavati. Tu imamo ne samo odgajateljice, mi tu imamo voditelja vrtića, imamo čistačicu, imamo administratora, tajnika, svašta, imamo nekog kućnog majstora. To je ogroman novac koji se koristi za 35 djece, što je jednostavno neodrživo, a ništa s tim nismo riješili, sve i da nam netko taj novac pokloni. Ono što ja predlažem, što mi se čini zbilja kao dobro rješenje, je to su dadiljski obrti, sufinanciranje dadiljskih obrta i poticanje otvaranja dadiljskih obrta. To su znači obrati gdje jedna žena čuva do 6 djece ili dvije, od kojih jedna mora biti pedagog, 12 djece. Svi drugi uvjeti su vrlo slični kao u vrtiću. Međutim, nema javni novac tu nije upotrebljen za ulaganje, netko je drugi uložio i grad nema tolike troškove, a roditelji imaju znači skrb za dijete u svom vlastitom kvartu. Ne trebaju voziti negdje druge u neko drugo naselje. To funkcionira i kod nas u Đakovu, imamo jedan takav obrt i govorim iz osobnog iskustva također, moj mlađi sin ne ide u vrtić, nego takav obrt od uvijek. I to je to je mala skupina djece, oni odrastaju kao braća, to je zbilja jedno lijepo okruženje i kvalitetna skrb za djecu. S druge strane, grad košta puno manje od vrtića. To grad košta znači manje oko 100.000 kuna, ne znam sada. Uglavnom, takvom oblikom poticanja takve skrbi za djecu, takvog oblika čuvanja djece, bi se mogla odmah riješiti skrb za svu djecu u svim prigradskim naseljima. A nitko nam ne brani da u međuvremenu pravimo i planiramo izgradnju vrtića. Evo, to je jedna od mjera koje su zbilja realne, koje su dobre i za djecu, i za roditelje, i za grad. Osim toga, u tim obrtima na taj način bi se potaklo i samo zapošljavanje tih žena. U svakom selu postoji neka gospođa koja i onako čuva djecu, sve to na crnoj i bez nekakvog određivanja nekih uvjeta koji su potrebni. Evo, znači nakon što smo se pobrinuli da netko čuva djecu, onda tek žena može tražiti posao. To također treba grad poticati. Nije lako nekoj ženi koja je 10 godina provela vrijeme u kući naći posao. To je jednostavno nemoguće, možete ju poslati na prekvalifikacije, na svašta, međutim, jednostavno to nije lako prilagoditi se. S druge strane, imamo puno žena koje imaju neke hobije koji su dosta interesantni i profitabilni. To su, na primjer, puno žena radi neke ručne radove, zlatoveze i slično, uzgaja biljke i tako dalje. E sad grad treba tu potaknuti da ti hobiji prerastu u profesiju. Potaknuti te obrte, potaknuti samo zapošljavanje žena u takvim obrtima. Uz jednokratnu pomoć, znači kao neki početni kapital, uz naravno diskontne cijene lokala, imamo puno pustih lokala po gradu koji su u gradskom vlasništvu. Moglo bi se napraviti zbilja jedna manufaktura, te žene bi se zaposlile, a s druge strane to bi pridonijelo našem turizmu, jer mi kada nam dođu gosti, mi nigdje ne možemo doći i odvesti i kupiti, na primjer, nekakav zlatovez, nešto autentično, ne možemo ni kupiti nikakav ručni rad, mi to ne znamo gdje je, to sve nekim privatnim kanalima saznajemo, pronalazimo i to bi svakako bilo dobro, znači i za žene, za njihovo zapošljavanje i za grad. To je horizontalna mjera unutar mjera koje imamo za poticanje obrtništva i poduzetništva. I sigurna sam da će poboljšati stanje žena na tržištu rada. Naše inače te mjere koje se odnose na poticanje obrtništva i poduzetništva, revitalizaciju gospodarstva, se baziraju na tri osi.
To je onaj IT sektor koji smo na početku spominjali, zatim kulturne i kreativne industrije i ekološki uzgoj. Tako da se tu savršeno uklapaju poticaji za žene koje se time bave. Osim tih stvarnih mjera, znači koje bi žene ne trebaju čekati da se oporavi lokalno gospodarstvo, nego da zbilja aktivno i budu akteri u oporavku tog gospodarstva, to je ovo je jedini način. Sve ove mjere koje su dosadašnje aktualne, to ne su socijalne mjere, jednokratne pomoći rodiljama, razne druge naknade. To je sve hvale vrijedno i to je svakako treba i nastaviti. Međutim, to su mjere koje nisu dovoljne. One nisu dovoljne niti za obnovu demografije. Niko neće imati djecu radi toga što će dobiti 1000 kuna od grada. Neće potaknuti niti natalitet, niti će promijeniti nešto po pitanju ostanka mladih u gradu i ništa se to ne može na takav način isključivo socijalnim mjerama postići. Ovo što mi predlažemo će u stvari na očigled i vrlo brzo poboljšati položaj naših sugrađanki. Svi volimo dobiti 1000 kuna kad izađemo iz rodilišta, međutim što nakon 6 mjeseci, što kasnije, što kada provedeš život odgajajući djecu, ne radeći na sebi, kako se ponovno integrirati na tržište rada, evo mi smo o tome razmišljali, ovo su nekakve dvije mjere kojima mislimo da se to može i ostvariti. Evo čuli smo stavove i planove čelnih žena Mosta o položaju žena u gradu Đakovu. Vidljivo je da iako pomaka ima, još je potrebno uložiti puno truda i borbe kako bi se prava žena bile zapravo objedinjene, odnosno ostvarene u potpunosti. Evo ukoliko imate pitanja, ako pitanja nema, ja bih se zahvalila vama predstavnicima medija što ste evo došli, što podržavate ovako važne teme za naše sugrađanke, za naš grad i evo želim svim dragim našim sugrađankama u ime Mosta čestitati Dan žena. Hvala.